niko ti ne može sa sigurnošću reći kada je vrijeme da promijeniš svoje tenisice za trčanje. Jer to ovisi o težini, o broju prečnih kilometara, ali ovisi o tipu podloge po kojoj trčiš, o tvojoj tehnici trčanja i samoj kvaliteti izrade tenisica. Ali ovo su sigurno dva trenutka kada sigurno trebaš razmišljati da promijeniš tenisicu. Evo uzeo sam za primjer jedna nova tenisica i ako vratimo pažnju na ovaj potplat, svi vidimo da uvijek imaju nekakve ripne. Evo, recimo, imaju nekakvu svoju tekstiru. Nakon određenog broja kilometara, kod mene, recimo mjesec do 2 mjeseca, kada sam trčao 4 puta tjedno, onda imamo istrošenost i ako pogledamo ovaj potplat, ovdje vidimo da je gubila teksturu. To se može desiti na ovom prednjem dijelu, sredini ili ovdje kod pete. Ali to je sigurno jedan od pokazatelja da ona kompletno se deformirala i izgubila onaj svoj suport. I onda je nabaviti tenisice nove, jako mudra odluka. A drugi trenutak kad trebaš napraviti, kad ti neko opere, ti ili neko od tvojih tenisice u ješ mašini. I to je zadnje što trebaš napraviti. To su se one deformirale, možeš ih ostaviti za nekakav tamo casual run ili samo za pokazivanje, ali one su izgubile svoj sport i to je to.